severa sazva samito planetu Zemlju. Možemo li vi ići? Ne, pozvani su samo izaslanici koji su zaduženi za Zemlju. Ali mi smo bili na Zemlji. Ajde, Dragi moji prijatelji, evo, pozvao sam vas da još jednom sagledamo stanje na planetu Zemlji. Ma prekrasan planet! Prekrasan planet. Gotovo najljepši od svih. Predao sam čovjeku i svoje ljubavi prema njemu, da na njemu živi i uživa u svim blagodatima. A pogledajte prema zemlji. I vidjet ćete tek tračak svjetlosti. Gotovo je cijela u mraku i dobro se morate potruditi da bi je uopće zapazili. Ma sve je crno. Beskrajna ljubav koju im neprestano šaljem gubi se u prostoru.
Plam moje ljubavi u srcu čovjeka zatvoren je u zatvoru od najtvrđeg čelika. I ne vidi svjetlo i ne čuje vapaj njen. Poslao sam vas kao moje izaslanike da otvorite ta vrata. Ispunio sam vas svojom čistom ljubavi. Dao sam vam svu moć da činite čuda. A što ste vi učinili? Dragi naš gospodaru, bili smo na zemlji. Odlazili smo kao obični ljudi, ne bili što bolje usvojili njihova srca. Pojavljivali smo se od istoka prema zapadu, od sjevera prema jugu. I umjesto da se ljubav koju smo poticali pretvori u napredak, ona je dovela do još većih sukoba. Počeli su se svađati, čiji je gospodar pravi, a čiji je bolji. Zbog toga su pokrenuti najkrvaviji ratovi. Zbog toga je toliko krvi proliveno. A u svemu tome čovjek se sve više okretao zlu. I da bi dokazali da su jedini gospodari neba i zemlje, počeli su uništavati sve. Od same sebe do životinja, šuma, rijeka, mora, jezera. Sva znanja koja si im ti dao, kako bi napredovali, kako bi što ugodnije živjeli i kako bi imali vremena biti s tobom. Oni su pretvorili u sredstva za uništavanje. Krenuli su u svemir, spustili se u dubine i tako narušili mir ostalih žitelja. Slave novac i jedino se njemu klanjaju, jedino o njemu razmišljaju. Sve vrijednosti, nažalost, izražene su u novcu. Uništavajući sve oko sebe, uništavaju i sebe. Bakterije i viruse koji su im bili obrambena sredstva sad su okrenuli protiv sebe. Bolesti ih nagrizaju. Odlaze sa planete u velikim patnjama. Sam naš trud je bezuspješan. A vidim da ste nemoćni, da čovjeka odvratite od zla koje je zavladalo njegovim bićem. Da sam prisiljen ovu crnu mrlju izbrisati iz svemira.
čovjeka stavljao na prvo mjesto i mazio ga i dopuštao da se s njim igraju. A oni su to zloupotrijebili. Ma nemoj plakati, znaš da uvijek sve završi dobro. A ko će se sa mnom igrati ako nema djece? A koga ću ja buditi? Svi oni dobri ljudi, koji su toliko truda uložili pomažući i brinući se za bolesne, siromašne, napuštene. Ne mogu vjerovati da je gotovo. Ona predivna priroda životinje. A tako smo se dobro zabavljali na zemlji. Ali koliko god smo pokušavali ljudima osvijetliti put, oni su uvijek birali onaj pogrešan. Svi znakovi koje smo postavljali nisu ništa značili pred njihovim egom. Poslušajte o čemu čovjek govori. Surova stvarnost na mene čeka. Šetam oko zombi, maska i ja. A oko mene prolaze ljudi, pogleda prazna. U kakvu budućnost nosi nas brod. Utopljenici sve odreda. Samo ljutnja i mržnja uokolo sjeva. U životnom ringu udarci pljušte, tu samo roboti čvrsti opstati mogu. Zar zato nas je stvorio Bog? Emocije moje rasplinule se neku. Toplina i blagost strani su srce moje. Reci mi, dijete, ti koji jedino živiš, gdje je nestao osmijeh moj? Što učini samo sebi? Ne daj da to učini tebi. A sunce i dalje islano sjaj. Plavo more sa nebom se spaja. Ptice pjevaju svoj veseli poj. Samo je srce moje tužno. Jer ja izgubim osmijeh svoj. Zašto si odabrao patnju? Zašto stvaraš i sebi i drugima bol? Zašto si se zatvorio okove požude i bezosjećajnosti? Ko ti je ukrao ljepotu i ljubav? Ko je ugasio iskru tvojim očima? Ti ne vidiš ruku koju si pružamo. Ti ne znaš koliko patimo dok te gledamo. Hoće li gospodar dati čovjeku posljednju šansu?
gospodare, na zemlji ima dobrih ljudi čija su srca prepuna ljubavi. Ljudi koji nisu zaslužili da budu uništeni. Molimo te, evo, dopusti nam još samo jedan pokušaj i pomozi nam da ga ostvarimo. Pa dobro, što predlažete? Pa vi dobro znate da ja volim sve one koji su puni ljubavi, svjetla, suosjećanja i da će oni biti spašeni. Ma angažirat ćemo sve anđele i svi će se spustiti na zemlju. Svaki će biti zadužen za jednoga čovjeka i pomoći će mu da očkrine čelična vrata svoga srca i ispuni svojom beskrajnom ljubavlju. A ljudi će osjećati da im se nešto događa. Na trenutak će pomisliti da su u pitanju čuda. Nebeska vatra rastopit će sve okove, sav led oko srca. Toplina, ljubav i radost zračit će iz svake slobodne duše. Neće im trebati svjetlo, jer će svjetliti ljubavlju. O Gospodaru, pomozi nam da ova crna mrlja u svemiru postane svjetlo ljubavi. Učinite to. Krenite odmah. Na zrakama moje ljubavi dođite do svačijeg srca.
Odškrinite i vi čelična vrata svoga srca i dopustite da se plamičak pohranjen u njemu razbukta. Svjetlite na svom putu, a vaše svjetlo pomoći će drugima. Zar ima nešto ljepše od ljubavi? Con projektor radite. Con projektor. Idemo gotovo predstaviti.